Yo! Whoa! Yo! Eu tinha esse puto último. Olha só, gente. Toma! Toma! Intermore! Otto! Debelin! Toma! Interior! Music video! O Kadarti! Lucas, acho que é chifoso. Zašto nisi uzeo ništa? Daj gledaj me, grizi! Da, kako je dobar. Dobro, daj nemoj se derat, čovječe. Bok. Nećemo se derat. Ne trebaš šapta, pa ovi. Bok. Bok, bok. Prepadi zvučnik, jebote. Liniju. To može biti glava od robota, čovječe. Surround sound, majko. Kurac, ovo je luni. Integralni zvučnik. Bro, to bi sam tijela. To su stvari koje bi svi uvijek htjeli da se kupi, a niko nikad neće jedi. Stavi, da. Ali on uvijek svi treba ovo, treba ono. Jesi je već izgubio. A vjerojatno, jesi. Ne znam, ili sam s njegovim potičnim filmom. Lepo kaže novu nabu. Fresh. Podmazivanje bajka 101. Gledaj hvita lijepo sad. That's what she said. Uuuu, bio poru. Mačić tako slatke. E, daj Boriću mačića. Daj, gdje bi je? Za mača. Sprdi. Tako blizu, a tako okolo. O, komaj Bobi! Bobi! Povratak Bevića! Već je bi mater. Pa dobar ona. Ajde. Ili još opet? Idem na stepu, sad ću skočiti. To! Ajmo! Jo! Jo! Pop!
povratak Bevića. Opa! Burić ide učit backflip. Tutorial za backflip. Zalepite se. Ovo, tajna noga. Drugom gore. Ovdje, drugi, visoko gore. Skok koljena, puknut u bradu. Rukajte visoko, koljena, puknut u bradu. Primit koljeno, dole. Ne se skuturate ko ja sad. Ne se sjebete ko ja sad. That's how not to do a backflip. Sorry man, relax, it will be triggered. Povratak Bevića. Bević, hoćeš se više voziti ove godine? Reci glasno. Hoću! Dobro, sad imaš na videu ono... Da, znam. Tako da, bit ćeš pić kako se ne budeš vozio. Juuu! I da li ću uspjeti zadnji skok? I uspje prvi put, Goran završio line. Kako se osjećate? Najbolje, najbolje, gdje su nagrade? Pečet, kakav je osjećaj postati dirt rider? Nije neki baš. Nije? Nije. Znači street je bolji? Da, nema do Kvatrića. Nema do Kvatrića. Čuli ste, nema do Kvatrića. Jebiga, Kvatrić najbolji spot u Hrvatskoj.